Bože, u pomoć priteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš, slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Vojsko vođo družbe, Ignacije, živa vatro, cijelim svijetom proslavljeni, naukom i vrlim dijelom. Višnji kralj je ljubav tvoja, služiš njemu jedinome, geslo te u svemu vodi sve na veću slavu Božju. Tom poslanju sav se daješ, novačiš zanj smjele čete, zabludi da spriječiš pute, da izboriš svijet za Krista, svjetlo duha potaknute, naputke da mudre sazdaš, dušama ti revnim poda stazu puta duhovnoga, učenike hrabre šalješ, poslanike po svem svijetu, marnim radom oni žanju, crkvi Božjoj novu žetvu. Sveto trojstvo molimo te, daj nam slijedit primjer vatren, daj nam Kristo boj bojevat, slavu vječnu i zvojevat, amen. Tebe, gospodine, vruće zazivam i zorom glas mi već čuješ. Čuj, gospodine, riječi moje, jeca je moje osluhni, osvrni se na glas mog prizivanja, o kralju moj i Bože moj, jer tebe vruće zazivam. Gospodine, zorom glas mi već čuješ, Zoron ti već lijem molitve u nadi čekajuć, jer ti nisi Bog kom je nepravda mila, zlobniku nema boravka s tobom, opak i ne mogu opstati pred tvojim pogledom. Mržiš sve koji čine bezakonje, i uništavaš lažljivce. Krvopija i varalica gospodinu se gadi, a ja ću po velikoj dobroti tvojoj unići u dom tvoj. Pas ću ničice pred svetim domom tvojim, gospodine prepun poštovanja. U svoj me pravdi vodi, poradi moji dušmana, svoj put mi poravnaj pred očima. U njihovim ustima iskrenosti nema, srce im je puno zloće, grob otvoren grlo je njihovo, jezikom svojim laskaju. Nek se raduju svi što se utječu tebi, neka kliču sve do vijeka. štiti ih i nek se vesele u tebi, koji ljube ime tvoje, jer pravednika gospodine ti blagosivljaš, dobrotom ga svojom ko štitom zaklanjaš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako je i sada i vazda i u vijeke vijekova, amen. Tebe, gospodine vruće, zazivam i zorom glas mi već čuješ. Hvalimo tvoje dično ime, gospodine. Blagoslovljen da si, gospodine, Bože našeg oca Izrela, od vijeka do vijeka. Tvoja je, gospodine, veličina, sila, slava, sjaj i veličanstvo, jer je tvoje sve što je na nebu i na zemlji tvoje gospodine kraljestvo i ti si uzvišen povr svega, poglavar svega. Od tebe je bogatstvo i slava, ti vladaš nad svim. U tvoje ruci sila i moć, u tvoje vlasti da učiniš velikim i jakim sve. I slavimo te Bože naš i hvalimo tvoje dično ime. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Hvalimo Tvoje dično ime, Gospodine. Poklonite se, Gospodinu, u svetištu njegovu. Prinesite, Gospodinu, sinovi Božji. Prinesite, Gospodinu, slavu i moć. Prinesite, Gospodinu, slavu njegova imena. Poklonite se, Gospodinu, u svetištu njegovu. Čuj, gospodina nad vodama, gospodina nad vodama silnim. Čuj, gospodinu sili, gospodinu veličanstvu. Čuj, gospodin lomi cedre, gospodin lomi cedre libanske, i liban skakuće poput teleta, a sirion kao mlado bivolče. Čuj, gospodin sipa munje, gospodin sipa munje ognjene. Čuj, gospodin potresa pustinjom, gospodin potresa pustinjom kadeškom. Čuj, od straha se mlade košute, prerano se mlade košute šumske. Čuj, Bog veličanstveni zagremlje, a u hramu njegovi svi kliknuše slava. Gospodin nad vodama stoluje, stoluje gospodin kralj dovijeka. Gospodin narodu svom daje jakost, gospodin narod svoj mirom blagosivlje. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako je i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Poklonite se gospodinu svetištu Njegovu. Kratko čitanje iz poslanice Hebrejima. se svojih glavara koji su vam navješćivali riječ Božju, promatrajući kraj njihova života, nasjedujte njihovu vjeru. Isus Krist jučer i danas isti je i uvijek je. Ne dajte se zanijeti različitim tuđim naucima. Na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Ni danju ni noću ne smiju zašutjeti da tvoje ime obznanjuju. Stražare sam postavio. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Oda upoznam Krista i snagu uskrsnuća njegova i zajedništvo u patnjama njegovim blagoslovljen gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obećana na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se save za svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu ispavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se sve viš njega zvati, jer ćeš ići pred gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih darom premilosrnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svisine, sine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Oda upoznam Krista i snagu skrsnuća njegova i zajedništvo u patnjama njegovim. Hvalu iskažimo Kristu dobrom pastiru, koji je za ovce svoje položio život i usrno ga zamolimo. Upravljaj, gospodine, narod svoj! Krista, Ti si u svetim svećenicima očitovao milosrđe i ljubav. Ne prestane nikada po njima i na nama svoje milosrđe očitovati. Upravljaj, gospodine, narod svoj! Ti službu pastira naših duša nastavljaš preko svojih zamjenika, Daj nam uvijek predvodnika koji će nas tvojim putem voditi. Upravljaj gospodine narod svoj. Ti si se u svetima svojim vođama naroda očitovao kao liječnik duše i tijela. Ne prestani nam davati službenike života i svetosti. Upravljaj gospodine narod svoj. Ti si ljubavlju i razboritošću svetaca svoj narod poučio. Izgrađuj nas trajno u svetosti preko naših pastira upljaja gospodine narod svoj, oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svak i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, ti si u crkvi svoje podigao svetog Ignacija da svetom širi sve veću slavu tvog imena. Pomozi nam njegovim zagovorom da se poput njega borimo na zemlji te budemo s njime okrunjeni na nebesima. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo gospodina, Bogu hvala.